U emisiji 5x5 donosimo predstavljeni javni poziv iz Zagrebačke županije. Predstavljen novi projekt Sisačko-moslavačke županije, odnosno izgradnja budućeg obrazovno-sportskog centra. Održan festival igranja u organizaciji udruge Naša djeca grada Jastrebarskog. Proslavljen dan općine Rovišće. U prostorijama Zagrebačke županije predstavljeni su javni pozivi vezani uz gospodarstvo, promet i poljoprivredu, namijenjeni gradovima i općinama. Konferencije je nazočio i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, koji je naglasio kako će se potpore ravnomjerno rasporediti. Treba reći kako je iznos potpora ove godine uvećan za 20% u odnosu na prošlu godinu. Zahvala na odazivu i rekao bih na tome što ste došli na prezentaciju potpora Zagrebačke županije našim općinama i gradovima koje Zagrebačka županija čini gotovo svaku godinu, tako i ovu. Te potpore nisu baš ni male, one su svake godine značajne. Ove godine je rekordni iznos za te potpore, a time će evo Zagrebačka županija pomoći našim općinama i gradovima u realizaciji mnogih projekata. Danas su sa mnom i pročelnici koji provode te natječaje, znači oni će vam kasnije reći i objasniti kako prijaviti, što prijaviti, kolike iznose može dobiti i na koji način ukupni proces teče. Ja sam siguran evo, da će županija i dalje voditi brigu u smislu da bude ravnomjerno raspoređeno evo, potpore po cijelom prostoru, tako da bi imali ravnomjerni razvoj, jer evo, oni najmanji sa svojim proračunima također najmanji, mislim da za njih treba voditi i skrbiti i voditi najveću brigu. Pa evo, ja mislim da to Zagrebačka županija niz godina čini, pa nadam se da će to biti tako i ove godine. Evo, cilj tih potpora je da zadržimo ljude u prostoru Zagrebačke županije, da se gospodarstvo razvija i da evo tim projektima ćemo, nadam se, postići te zadane ciljeve. Ono što također želim naglasiti da smo ove godine u proračunu osigurali do sad rekordni iznos za potpore, to je 4 milijuna i 25 tisuća eura. Evo, usporedbu sa prošlom godinom, kad je bilo 3 milijuna i 200 tisuća, to je neko povećanje preko 20%, što znači da evo i dalje skrbimo i brinemo da te potpore ne da ne budu, nego da budu što veće i primjerenije za evo, realizaciju određenih projekata. Ono što također želim naglasiti da Zagrebačka županija, posebno kroz razvoj poduzetničkih zona, evo u suradnji sa gradovima i općinama, došli smo do toga da je praktički kroz razvoj tih zona i značajan razvoj našeg poduzetništva, tako da su naši poduzetnici na drugom mjestu po ukupnom prihodu i neto plaći na našem prostoru. Ja se nadam da će to tako biti i dalje. A ako govorimo o indeksu razvijenosti, onda je Zagrebačka županija evo, pretekla i Istru koja je niz godina bila prva, odnosno odmah posle grada Zagreba. Evo to sad više nije Istarska županija, nego Zagrebačka županija. Evo ja se zahvaljujem svima u županiji koji rade na tome da županija se značajnije razvija, da kvaliteta života na prostoru županije sve bolja i bolja i da eto u zadnje vrijeme je čak i doseljavanje značajnih brojeva žitelja iz drugih prostora na prostor Zagrebačke županije. Evo, pročelnici će vam objasniti o čemu se radi. Radimo danas uglavnom ili potpore o kojima će biti raspisani natječaji su iz područja gospodarstva, poljoprivrede i prometa i infrastrukture.
Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak predstavio je projekt Sisačko-moslavačke županije i izgradnju budućeg obrazovno-sportskog centra u Sisku, čemu su nazočili brojni predstavnici sisačkih sportskih udruga. Sisačko-moslavačka županija brine o zdravstvu, o sustavu socijalne skrbi, sustavu obrazovanja, a u Lađarskoj 30, ovdje u Sisku, u Predivnoj ulici u Skupu, radimo obrazovno-sportski centar, objekte koje će koristiti tehnička škola Sisak, za koju uređujemo vojarnu također ovdje u Lađarskoj, 100 metara niže od ovog objekta. Ovdje će se održavati nastava tjelesnog, ali ono što nam je cilj, unaprijediti sport na području grada Siska, na području naše županije, i ovo su objekti koje će koristiti športaši koji se bave borilačkim vještinama. Dakle, na ovoj lokaciji imamo matičnu zgradu u kojoj će biti dijagnostika za športaše u prizemlju. Na katu imamo 2 veće dvorane koje se mogu pregraditi u 4 manje dvorane sa pripadajućim sanitarnim čvorovima, svlačionicama. Krak aneksa koji smo dogradili je teretana, drugi krak aneksa je unutarnji bazen s otporom, a sve u cilju kako bi se športaši mogli što kvalitetnije pripremiti za svoje natjecanje. Očekujemo da će ove objekte koristiti kickboks klubovi, karate klubovi i udruga lađara, triatlonci, dakle tko god bude želio, dobrodošao je ovdje kako bi se što kvalitetnije pripremio u bilo koje godišnje doba. Govorimo o koliko kvadrata ste dogradili sada? Ovi objekti su veliki jer uz matičnu zgradu koja postoji, dakle koja ima prizemlje i etažu, ovdje ćemo također ugraditi lift kako bi, odnosno dizalo, kako bi što lakše, odnosno kako bi olakšali svim korisnicima kretanje, osobito korisnicima koje su osobe s invaliditetom. Dogradili smo još jedan krak ovog objekta koji je bio potreban za instaliranje unutarnjeg bazena s otporom. Isto tako, ovdje je već bio izgrađen krak prije potresa i s lijeve strane koji je teško stradao u potresu, i taj objekt je uklonjen, izgrađen je novi objekt koji je dovoljno velik da se stave kvalitetne sprave za teretanu. Radovi su, vidimo puno mjegu, kad možemo očekivati završetak? Mi vjerujemo da će ovaj objekt biti završen do rujna, međutim svakako do kraja ove godine očekujemo da će biti završen i stavljen u funkciju. Vrijednost radova je 2,5 milijuna eura, s obzirom da ova zgrada teško stradala u potresu, jedan dio sredstava je osiguran putem Fonda solidarnosti, drugi dio sredstava je osiguran državnog, odnosno županijskog proračuna. Prvi učenički dom od kada je samostalne države u Sisku je završen. Čekamo uporabnu dozvolu koju treba izdati grad Sisak i zaista smo sretni i veseli zato što smo osigurali našim učenicima koji će biti smješteni u učeničkim domu zaista sjajne uvjete. Imamo 25 soba, svaka soba ima svoju kupaonicu, imamo teretanu, blagovaonicu, knjižnicu, kuhinju, apsolutno sve što je potrebno za kvalitetan život učenika kako bi se što kvalitetnije pripremili za usvajanje znanja koje dobivaju u našim školama. Čim dobijemo uporabnu dozvolu, pokrećemo daljnje procese i sigurno od jeseni dolaze učenici u prvi učenički dom u Sisku. Što je sa zgradom do? Jedna zgrada je napravljena, završena, opremljena, druga zgrada će biti dovršena do 9. mjeseca. Očekujemo da će druga zgrada u 9. mjesecu biti u funkciji, što znači još dodatnih 14 soba i naravno veći broj učenika koji će biti smješten ovdje u Sisku, jer cilj nam je da ostavimo naše učenike nakon završetka osnovne škole, da se obrazuju na području naše županije. Zaista imamo kvalitetne projekte kako u gradu, odnosno kvalitetne obrazovne programe kako u gradu Sisku, tako i u drugim gradovima. Osim učeničkog doma u Sisku imamo učeničke domove i u Kutini i u Novskoj i trenutno radimo i učenički dom u Petrinji, tako da ćemo pokriti sve dijelove županije, kako sam rekao ranije, s ciljem da zadržimo naše učenike na području naše županije. U 25 soba bit će 50 učenika, to nam naravno ovisi hoće li biti učenice, učenici, sam smještaj u sobama. Dakle, s ovih 14 soba u drugoj zgradi očekujemo još barem 30 učenika koji će biti u domu, dakle otprilike 80 učenika od rujna očekujemo da budu smješteni u Lađarsku ulicu u Sisku u 2 zgrade učeničkog doma.
Festival igranja u organizaciji udruge Naša djeca grada Jastrebarskog i lokalnog DVD-a doživio je ove godine svoje prvo izdanje. Odaziv roditelja i djece bio izniman, a lica sudionika otkrila su zadovoljstvo održanom manifestacijom. Također, sigurnost najmlađih u prometu je važna tema kojoj u Jastrebarskom posvećuju veliku pozornost. Tim povodom u suradnji s udrugom Roda održana je akcija preventivnog pregleda autosjedalica. Po prvi puta smo u Jastrebarskom organizirali festival igranja i zaista smo ponosni. Okupilo se 50-ak roditelja i djece. Evo danas ovdje u Novakima Petrovinski u malom prigradskom naselju grada Jastrebarskog. Sretni smo što smo izvukli van roditelje i djecu i što smo se družili zajedno. Pa želja nam je potaknuti i osvijestiti činjenicu da je igra možda malo zaboravljena, odnosno zajednička igra na otvorenom. O tome smo htjeli dati ovdje naglasak, jer ovako masovno igranje sa djecom i roditeljima na otvorenom nije svakodnevna pojava. Uglavnom smo osuđeni ili aktivnosti provodimo sami sa svojom djecom, ali zajedništvo i druženje djece međusobno, ali i roditelja međusobno i roditelje djece zajedno na ovakvom događanju je nešto što ima veliku vrijednost i gdje djeca razvijaju brojne socijalne vještine, a roditelji imaju priliku upoznati jedni druge, družiti se i međusobno i sa djecom. Mi smo ovdje organizirali brojne različite aktivnosti, različitog karaktera, i sportske, i kreativne, i glazbene, i plesne, tako da su sva djeca mogla sudjelovati u onoj koji su htjeli, ali evo, iznenađenje da su svi baš sudjelovali u svemu, što znači da smo pogodili aktivnosti koje su djeci zanimljive i ono što je bitno naglasiti da su u svakoj aktivnosti sudjelovali roditelji sa svojim djetetom. Dakle, nije bilo igranje djece ili druženje roditelja, nego zajednička aktivnost koju su provodili roditelji sa djetom. Tako su roditelji sa djetom i savladali zahtjevan poligon, plesali rasplesane stolice, oslikavali likovne djela, oslikavali asfalt i pod, družili se, igrali, plesali, svi smo zajedno plesali hoki poki, to je bila jedna zajednička aktivnost i zaista su ozarena lica i djece i roditelja ono što nam pokazuje da je ovo vrijedilo učiniti, ovo nam je po prvi puta da smo napravili, ali sigurna sam samo prvi u nizu jer vidimo da je ovo nešto što podržavaju i djece i roditelji i što ih čini sretnima. Domaćini su nam ovdje DVD Novaki koji su nas i dobro ugostili što se tiče i ovih drugih aktivnosti, tako da su nam pripremili i malenu okripu, imamo ručak. A sama suradnja društva Naša djeca Jastrebarsko i DVD Novaki je dugotrajna i sa njima organiziramo brojne aktivnosti, imali smo i uskršnje radionice, manifestaciju zahvalnosti za plodove zemlje i dane kruha organizirali smo zajedno sa njima, zatim provodimo različite igraonice, radionice i mislim da je to dobro jer zajednički smo jači i resurse koje imamo jedni i drugi kada odružimo to je onda neprocjenjivo. I ljudske i materijalne. U sklopu projekta Sa mnom si siguran kojeg je organizator i inicijator Vijeća za prevenciju grada Jastrebarskog u suradnji sa Dječjim vrtićem grada Jastrebarskom, HAK-om, policijskom postojom Jastrebarsko i u ovom slučaju vezano uz pregled autosjedalica udrugom Roda. Organizirali smo preventivni pregled autosjedalica jer tim projektom želimo povećati sigurnost djece u prometu. Projekt u svojoj srži sadrži primarnu edukaciju i djece i roditelja vezano uz sigurnost djece u prometu, ali i preventivne aktivnosti, tako da imamo i preventivne aktivnosti policije na ulicama kada se pregledavaju povezanost djece u autosjedalicama i roditelja, a na ovaj način smo htjeli i dati edukativnu notu i dio da se provjeri jesu li naše autosjedalice u našim automobilima dobro postavljene. Nismo za to stručni, postavljamo ih možda onako kako mislimo da treba, ali smo evo u suradnji sa udrugom Roda doveli stručnjake koji su svim zainteresiranima provjerili jesu li autosjedalice u automobilima dobro instalirane, kako povezuju svoju djecu, kako bi u ne daj Bože slučaju bilo kakve nezgode dijete ostalo sigurno i zaštićeno u svojoj autosjedalici. I odaziv je bio jako velik što nam je evo potvrda da je to isto jedna dobra stvar i ova je druga godina za redom u kojoj provodimo taj projekt. Gradimo, stvaramo, obnavljamo i investiramo, čulo se na svečanoj sjednici održanoj povodom proslave dana općine Rovišće. Pomaže se stanovnike i, prema riječima načelnika Slavka Prišćana,
od samog rođenja pa do starosti. Radimo i zajedno sa županijom, zajedno sa gradom Bjelovarom, sa susjednim općinama. Zato također veliko hvala županu sa njegovim suradnicima, jer vodimo brigu o školi u Rovišću, centralnoj školi i o svim školama na području naše općine, tako da će se nakon rekonstrukcije škole u Rovišću graditi nova škola u Podgorcu, dogradit će se nova škola u Predavcu, u Zrinskom Topolovcu također, tako da imamo zaista zajedničkih poslova puno, imamo dosta problema iz prijašnjih vremena, županijskih cesta koje moramo obnoviti. Nadam se da ćemo i u tom dijelu biti uspješni, jer to nam je zaista zadatak da za naše stanovništvo osiguramo što bolju prometnu povezanost i što kvalitetniji život. Kad govorimo o životu u općini, onda sve ovo što stvaramo od nogostupa, od infrastrukture, nije bitno ako nema ljudi. Zato mi jako puno pažnje posvećujemo upravo ljudima. Ljudima koji žive na području općine i ljudima koji rade u udrugama. Rekao bih da od samog rođenja pomažemo, znači, najmlađima, odnosno njihovim roditeljima, kao što je već spomenuto, pa preko vrtićanaca, osnovnoškolaca, srednjoškolaca, studenata, pa sve do ljudi starije životne dobi, umirovljenika koji, mislim da, sjajno rade u svojim udrugama i doprinose životu na našem području. Zašto govorim da su bitni ljudi? Zato što je vrijeme, rekao bih, vrlo teško. Zato što u svijetu vidimo svašta. Vidimo puno droge koja nije samo sad daleko od nas, nego je i blizu nas, i zato naš rad sa mladima, od vrtića, od škole, od udruga, pa preko sportskih udruga za koje stvaramo uvjete do kulturnih udruga. Svakim danom pokušavamo stvoriti što više uvjeta kako bi se mladi upravo zadržali na sportu, na kulturi, kako bi ih stariji privukli i prinosili ono što su oni radili kad su bili mlađi i kako ne bi otišli u krivom smjeru. To nam je cilj, mislim da je to svim našim načelnicima, gradonačelnicima bitno i mislim da ćemo posebnu pažnju morati posvetiti tome. Tu nam je u pomoći i župa, i škola, i ravnateljica škole, i ravnateljica vrtića, i mislim da s tim zajedništvom možemo uspjeti u nakani koju smo započeli. Ciljevi za budućnost su nastaviti ovim tempom. Ne smijemo se zaustaviti. Kad jedan put kotač stane, onda ga je teško ponovo pokrenuti. I zato, uz ovo što smo izgradili, kroz desetak dana, mjesec dana, otvorit ćemo i novu tržnicu koja će biti na raspolaganju svim mještenima, koja će dati jednu novu sliku općine. Pored te tržnice želimo sagraditi stanove za kojih imamo jako puno upita sa područja naše općine, ali želimo da ti stanovi budu kupljeni od nekih ljudi koji imaju novaca i onda da budu zatvoreni pa da razmišljaju o preprodaji, nego zaista mislimo da te stanove treba prodati ljudima koji žele živjeti, posebno mladim koji žele ostati na našem području i koji se žele školovati, koji žele u stvari nastaviti život i stvarati obitelj baš ovdje na području naše općine Rovišća. Spomenuli smo i Lanište kao jedno dobro mjesto za rekreaciju, za mlade, za roditelje koji se mogu prošetati sa svojom djecom. Napravit ćemo dječje igralište, šetnicu sa rasvjetom, uz već spomenuti vatrogasni dom koji je u sjajnom stanju. Čestitam i našim vatrogascima što sve skupa rade za zaštiti od vatrogastva, odnosno od požara. To su sjajni dečki koji svakodnevno stvari žive za taj posao. Športski centar za koji smo dobili sredstva od Ministarstva turizma, i to među prva tri u Hrvatskoj, zajedno sa gradom Bjelovarom, je posebna priča. To je objekat koji bi trebao biti vrijedan preko 7 milijuna eura i koji bi trebao dati jednu novu sliku općine Rovišće, otvoriti prostor za turizam, otvoriti prostor za sve poduzetnike sa našeg područja,
za proizvođače koji žive i rade na našem području i plasman robe upravo na takvom području. I da ne govorimo što ćemo sve dobiti uz zaposlenje, uz zapošljavanje mladih ljudi. Naravno, jedna od bitnih stavki nam je kanalizacija, odnosno odvodnja. Davno smo to počeli, međutim, to je europski projekt koji je vrlo, vrlo strogo kontroliran i nije ga lako realizirati. Ja i ovim putem želim zahvaliti i gradu Bjelovaru i vodnim uslugama, pa i komunalcu Bjelovaru na suradnji. Radimo sjajne stvari, trudimo se i nadam se da će nakon završetka projektiranja kanalizacijskog sustava krenuti i izgradnja i da ćemo nekoliko sljedećih godina imati veliki dio kanalizacije na našem području, što je vrlo bitno. I da ne duljim, želim još jednom zahvaliti svima na pomoći. Rekao sam i vladi, i saborskim zastupnicima, i županu, i našem susjedu, gradonačelniku Dariju, i svim susjedima, Jasni, Kapeli i ostalima koji su i danas ovdje i koji nisu. Želim svima da zajedno sa nama grade bolju budućnost Hrvatske i svojih mjesta. Čestitam novoizabranim saborskim zastupnicima i pozivam ih da nam pomognu u realizaciji svih ovih projekata. Također želim ovim putem čestitati svim nagrađenim koji će dobiti svoja priznanja danas, jer oni također daju poseban obol ovoj općini i u stvari kroz zapošljavanje i sve ono što rade zaista dižu ovu općinu na višu razinu. Žiteljima naše općine želim čestitati dan općine, želim svako dobro i pozivam ih da se uključe u rad općine svi oni koji već jesu uključeni, a oni koji nisu da se uključe, da nam pomognu svojim kritikama, svojim sugestijama, da ćemo sutra biti svi bolji.